Zaprešićani podijeljeni oko novih registarskih pločica s oznakama Zaprešića. Obilježen svjetski dan svjesnosti o autizmu, okupljeni poručuju, naša djeca trebaju podršku lokalne sredine. Saznajte kako napraviti uskrsne pisanice dekupaž tehnikom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Od 1. srpnja Zaprešićani mogu voziti automobile s registarskom oznakom ZP. Zaprešić je tako samo jedan od 128 gradova u Hrvatskoj koji će dobiti svoje registarske oznake. Mišljenja građana su podijeljena. Dok jedni pozdravljaju ovaj potez, drugi ga smatraju nepotrebnim. Ovako registarske tablice izgledaju danas. A ovako mogu izgledati od 1. srpnja ove godine. Naime, Ministarstvo unutarnjih poslova odlučilo je kako će izgledati nove registarske tablice na automobilima, pa upravo gledate konačan izgled buduće zaprešićke registracije. Ovaj dizajn poslužit će kao baza uz moguće manje promjene, poručuju iz Ministarstva unutarnjih poslova. Priznaju međutim kako mnogima smeta to što na registracijama i više nema grba. Upravo to zasmetalo je našu sugrađanku Suzanu. Bez grba mi ne valja. Treba hrvatski grb da se zna da je iz Hrvatske, da je Hrvatska. A ovo ništa ne znači. Hr, ne, meni to ništa ne znači. Neka je, ne znači. Treba hrvatski grb biti. No njenu sestru Zdenku ovaj nedostatak nije nimalo zasmetao. Sviđa mi se ovo što je crveno, bijelo, zapravo što je bijelo, to malo crveno i plavo. Lijepo je. No našlo se još vozača koji nisu zadovoljni izgledom tablica ili pak smatraju da zaprešićke registracije uopće nisu potrebne. Pa zašto ako je, na primjer, Zagreb, Zagreb? Ako je Brod, je Brod. Ako je Gradiška, Gradiška, Požega, Požega. To ne bu potima. A ne, šta ja znam, sad ćemo mi izmisliti. Do sad u ovoj gravizaciji je izmislito svega vraga. I na što smo došli? Gradovi nismo, u županije mislim, neko ostanu, jel bile su županije, jel tako? Pa i neki ostanu, da. Glavni gradovi županija, da. Prešić grad od 30 koliko tisuća stanovnika, onda je valjda i zaslužil da ima takve tablice. Promašaj definitivno. Zašto? Bacanje love, uzimanje narodu pare. Što onda mislite na državnoj razini, ipak će svi gradovi, dakle 128 gradova će dobiti svoje registarske oznake? Pa imali smo do sada oznake pa smo znali ko je otkud. Da nismo znali. Karlo ovaj prijedlog pozdravlja. Da se zna da smo Zaprešićani, mislim. Dok imamo zagorske tablice, ne smatramo se gradom ako nemamo svoje tablice. A kratko i jasno pozdravlja ga i gradonačelnik Turk. Kada ću Zaprešiću, mislim da je ZP korektni inicijali koji slagano mogu prepoznati Zaprešić kao takav i ja sam za. Dakle, od 1. srpnja umjesto dosadašnjih 34, svih 128 hrvatskih gradova imat će registarske oznake. Vozači nisu obavezni mijenjati postojeće oznake ukoliko to ne žele. Stotinjak plavih balona danas je letjelo iznad grada i to povodom svjetskog dana svjesnosti o autizmu. Obilježava se diljem Hrvatske, a u Zaprešiću četvrtu godinu za redom u organizaciji udruge Rubikon, čiji članovi poručuju: naša djeca imaju sva prava, no potrebna im je podrška lokalne sredine i to od malih nogu. Plavi baloni točno u podne nad Zaprešićem uz jasnu poruku: pomozimo osobama s autizmom. Udruga Rubikon, koja pomaže djeci s autizmom i drugim teškoćama u razvoju, već 4 godine za redom obilježava ovaj dan. Želimo upozoriti javnost da naša djeca trebaju pomoć i podršku lokalne sredine. Ove godine moto dana autizma je stop diskriminaciji osoba i djece s autizmom. Mi također želimo ukazati da naša djeca imaju sva prava po zakonu, konvencijama UN-a, Ustavu, imaju pravo na školovanje i život u lokalnoj sredini. Glavne karakteristike autizma su slaba ili skoro nikakva socijalna interakcija, kao i komunikacija te ograničeni obrasci ponašanja. Obitelji i njihova djeca susreću se s brojnim problemima, poput nedostatka rane intervencije. To još nije zaživjelo na državnoj razini, a kamoli na lokalnoj. Naša djeca trebaju pomoć od malena da bi na kraju mogla postati radno sposobna, da bi se iz njih moglo izvući ono najbolje. Potrebna nam je pomoć i u terapijama. Naša djeca ovdje nemaju logopede, defektologe, također ni djeca u vrtiću nemaju ono što im je potrebno. Znači, potrebno je senzibilizirati čitavu javnost, čitavu struku da takva djeca trebaju pomoć, trebaju podršku i da se može s njima raditi i da se na kraju rezultati mogu dobri vidjeti.
a da se rezultati mogu vidjeti zna Tena Kostanšek iz Centra za mladež Zaprešić, koja od prošle godine vodi projekt Capoeira za djecu s autizmom. Za sljedeću školsku godinu već planiraju proširene aktivnosti, a Tena kaže da se kroz rad s djecom više upoznala s problemima s kojima se susreću njihove obitelji. Ko radimo s tom djecom, oni su zbilja užasno zanimljivi, samo su eto jako drugačiji od nas, ali svaki od njih je vrlo specifičan i moram reći da uživam i družiti se s njima i upoznavati ih baš takve kakvi jesu. Svjetski dan svjesnosti o autizmu proglašen je 2008. godine, a u Hrvatskoj je 8000 osoba pogođenih autizmom. Zagrebačka županija izdvojit će 2 milijuna i 110 tisuća kuna za programe u kulturi u ovoj godini. Zapremljena su 532 zahtjeva, a prednost pri odabiru imali su prijavitelji koji postižu zapažene rezultate u zemlji i inozemstvu, kao i izdavački programi lokalnih izdanja te kulturne manifestacije od županijskog značaja. Među inim, županija je dodijelila financijska sredstva i novo osnovanoj knjižnici u općini Marija Gorica za nabavu knjiga i informatičke opreme. Među brojnim uskršnjim radionicama našla se i jedna foruma žena SDP-a. Ako vam je dosta uobičajenih tehnika ukrašavanja vašeg blagdanskog stola, promijenite svoju rutinu dekupaž tehnikom. Kako oslikati jaja dekupaž tehnikom uz malo truda i materijala, jučer su saznale sudionice uskršnje radionice. Danas ćemo dekupaž tehnikom ukrašavati pisanice, jednostavnije neke varijacije s obzirom da su oni koji su uključeni u ovu radionicu početnici, pa onda nećemo ništa komplicirati, ali u namjeri nam je da dovedemo i neke umjetnike koji će malo ozbiljnije stvari raditi. Vrata ovakvih radionica otvorena su svima jer je glavni cilj upravo druženje. Svi su pozvani, to nije radionice nisu isključivo namijenjeni članovima SDP-a ili foruma žena, nego jednostavno otvorene radionice jer je poanta u druženju prije svega. I razmjeni iskustava, razvijanju ideja itd. Sudionice su uživale u izradi pisanica kojima će razveseliti svoje najmilije. To nam baš zadovoljstvo i družimo se i evo malo ćemo raditi i ljude razveseliti, neće se ni nadati da će to dobiti. Materijal je osiguran, ali još raznolikih ukrasa nije na odmet. Većinu materijala smo pripremili, a dali smo svim na izbor da donesu ako žele još nekakve trakice, salvete ili nešto što žele na svoj način pridonijeti u toj radionici. Osim ovih pisanica, izradit će ih još, a njih će dijeliti u subotu u 9 sati na tržnici. Policija bilježi dvije prometne nesreće. Poslušajte izvješće. Dana 1. travnja dogodile su se dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom u gradu Zaprešiću u ulici Bana Josipa Jelačića i u ulici Marija Brašića. Toliko događa tijekom protekla 24 sata. Lijepi pozdrav! Hrvatski motociklistički savez organizira otvoreno prvenstvo Hrvatske u motokrosu. Natječu se gotovo sve dobne skupine i to na uskrsni ponedjeljak od 11.30. I to bi bilo sve za danas. Pozdravljamo vas do sutra u isto vrijeme. Doviđenja!